prvi klub u bivšoj Miroslavi koji je to uspio. Petra Skansija je bio jedan od heroja tadašnje upastnike. Obožavali smo Skansija i sve njegove junake, kao što smo obožavali Hajduk. Sve to bio pravi estetski čir. Gledali smo ih, pratili, čitali, gutali svako mjesto njima. Skakali od sreće zbog veličanstvenih pobjeda. Navijali i kruštali. Ponosni smo bili na sve njih i na našeg Petra koji je bio simbol jedne generacije. Hvala vam na svemu tome. U ovom licu, kad smo zapucavanjem Ranja Rakovića poveli u finalu protiv američkog Dream Teama, slika je koja ostaje za vječnost. Kao i prva momčadska olimpijska medalja za već tada, kako je Petar rekao, malu, ali moćnu, samostalnu Hrvatsku. Kroz svoje trenersko djelovanje, zaslužan je za igračko odrastanje generacija mladih sportaša, mladih košarkaša, a posebno nadahnuće bio je za svakog košarkaškog zaljubljenika. Nakon igračke karijere i nakon trenerske karijere, Petar je svoj obol hrvatskom sportu dao i kroz preuzimanje jako zahtjevne funkcije pomoćnika ministra za sport, gdje je u jednoj drugačijoj ulozi doprinosio uspjesima naših sportaša. Nosio je najsjajnije medalje svoje mehanizme. Upravo će po ovom povijesnom uspjehu postati zlatnim slovima upisan u knjizi hrvatskog sporta. Jedno od boljih medalja samostalne Hrvatske države svetskog međunarodnog natjecanja u trenucima osamostaljivanja Hrvatske tijekom Domovinskog rata, to bi se reklo i još uvijek ima veći značaj od samog sportskog društva. Hrvatska je pokazala svoju vrijednost na velikoj pozornici i u vrijeme dok je mjesni rat. Svijetom se promijenilo ime naše zemlje. Stoga je trag koji Petar ostavlja za sobom dugo i neizbrisan. Iskreno zdravstvo svima vama, svim prijateljima, svim koji ste s njim živjeli, tamo koji smo s njim bio je velik. Bio je prijatelj, bio je znalac i bio je naš. Na ovom mjestu, na ovom parketu, u centru našeg svijeta, njegovog svijeta, užasno je teško pričati. Ovdje se sve rodilo, ovdje se sve dešavalo, ovdje smo pisali povijest, prekras našim pobjedama kao našim porazima.